Što mislite, koliko je diskriminacija na radnom mjestu prisutna u Hrvatskoj? Ja mislim puno. Ko je ugrožen? Žene. Pa uvijek još to je ženski spol. Pa, žene naravno. Ne da sam feministica, već u većini slučajeva. Pa najviše ugrožena grupa je, možemo reći, ovako, radnici. Žene. Ugnjetavaju žene, muški. Pa, prilikom zapošljavanja uvijek muškarci imaju prednost. Pa, teško je govoriti koja grupa je najugroženija, ali